Mali nogomet u Osijeku raste i imat će do sada najveće ambicije, pojačan s novim sponzorom. Došla su i igračka pojačanja, i to ne bilo kakva, nego igrači koji su u Europi ostavili trag. Cilj je jasan, borba za vrh i trofeje u Hrvatskoj ligi koja će biti do sada najkvalitetnija. Mislim da ulazimo u sezonu sa visokim ambicijama. Prvenstveno tu mislim na podizanje našega kluba na viši nivo, i naravno očekujem da kroz nadolazeće godine, to nam je svima cilj, da krenemo napokon, da Osijek krene i u prvoligaškom društvu na lov na trofeje. Mi kao momčad smo se susreli sa brojnim promjenama, što je u organizacijskom smislu kluba, što je u igračkom. Došlo je puno novih igrača, pojačanja. Za nas domaće igrače su se digli su se uvjeti što se tiče obaveza profesionalni. Naravno, sad je to sve bliže nekom profesionalnom onako režimu. Što se tiče novog načina rada, počeli smo 2.9. ako se ne varam sa pripremama. Susreli smo se sa nekim novim metodama, sa novim načinom rada. I eto ga, nekako kako vrijeme ide, naravno u početku je bilo teško, sad je to sve lakše i lakše, stvari sjedaju na svoje mjesto. Talijanski stručnjak Carmine Tarantino, koji je preuzeo mjesto trenera seniora, dobro je upoznao hrvatski futsal, klub Osijek i samu ligu, i kaže kako će biti jača nego ikada i kako spada među 5 najboljih liga u Europi. Io sono qui per competere. Ja sam ovdje kako bih se natjecao. Isto tako mislim i za sve igrače da se žele natjecati, biti što bolji, pobijediti svakoga. E sad, gdje će nas to odvesti u ovako jakoj ligi, ne znamo. Vidjet ćemo, jer ima dodatno natjecanje play-off gdje odlučuje nekad i jedna sekunda. Samo znam da je za početak bitno prvi dio sezone odraditi jako dobro kako bi imali pripremu za nastavak u drugom dijelu natjecanja. Mislim da je to zdrava konkurencija, da se niko ne boji, nego dečki svaki pristup na svakom treningu i na utakmici se bore za svoje pozicije i nema straha. Ja mislim da ti dečki imaju kvalitetu, da će se nametniti, što je uostalom pokazao na svakom treningu, i stvarno mislim da sad uz broj naših aktivnosti koji se povećao, da će oni samo mogu rast kao igrači. Već u subotu u Osijek na Zrinjevac dolazi ekipa Skvera iz Dubrovnika, koja je bila bolja od Osijeka u play-offu prošle sezone, i bit će to pravi spektakl odmah na startu, a vjeruju domaći da su favoriti u toj utakmici. Nepoznanica je puno, dosta klubova se pojačalo i borit će se za vrh, a Osijek Kandit očekuje veliku podršku navijača i gledatelja u dvorani Zrinjevac. Utakmica Osijek Skver igra se u subotu od 20:30.